1945. 23-godišnji poručnik Colin Gunner bio jedan od časnika 8. britanske armije koji su imali dužnost promatrača prilikom tjeranja Hrvata preko mosta kod Lavamunda. Možete li nam objasniti sastav te grupe? Da li se je radilo samo o vojnicima ili je u njoj bilo i žena? O Bože, bilo je svega. Ljudi, žena? I djece u naručju. Prema vašoj procjeni, koliko je naroda koji ste vi promatrali prošlo preko mosta? 300.000. Što su oni radili s tijelima kad bi ljudi izdahnuli na mostu? Što se je dogodilo sa leševima? Bacili bi ih u jarak. U rijeku Dravu? U Dravu. Jeste li slutili da taj narod koji je prelazio preko mosta ide u svoju smrt? Da. Bili ste prilično sigurni? O da, svakako. Što više, poručnik Colin Gunner se prisjeća da je vidio kako su Hrvati, ljudi, žene, djeca pa i dojenčad bili ubijani na ovom mostu u Lavamundu. Jugoslavenski partizani na konjima često bi im znali raskoliti glave, a onda bi njihova tjelesa bila bačena s mosta u rijeku. Titovi časnici su ih držali u stalnom pokretu. Kako su ih Titovi časnici držali u pokretu? Bičem. Jeste li vidjeli svojim očima da partizani upotrebljavaju bičeve? O Bože, da, 100 puta. I što su oni radili? Opišite. Upotrebljavali su nagajku, kozački, bič s čeličnim privjescima. To drži ljude u pokretu. Što se je događalo s ljudima kad bi ih udarili bičem? Raskolili bi im glave. Kako su reagirali ljudi koji bi dobili udarac u lice? Oni bi pali i izdahnuli. Usmrtili bi ih. Bila im je namjera da ih ubiju. Dovraga, što mislite da su ti časnici trebali raditi? Goniti u smrt? Za Boga, što mislite što su oni učinili s tim jadnicima koji su išli preko mosta? Zar vi mislite da se ja s tim ponosim? Mislite li da ću ja stati na tom prokletom mostu i reći ne, ne, ne? Poručnik, satnik, znate li što bi vam odgovorio vaš pukovnik? Nastavi, pokoravaj se zapovjedima. Naravno, pokosili su ih strojnicama. Jeste li vi čuli strojnice? Da. Na jugoslavenskoj strani granice? Oh, za ime Božje, zar vi mislite da mi je drago govoriti o ubijanju djece? 19. svibnja 1945. dok su Hrvati vraćeni sa Blajburga već bili klani, počela su danja izručenja, ovaj put pomoću krajnje okrutne obmane. Brigadir general Toby Law, sada poznat kao Lord Aldington, izdao je 19. svibnja 1945. ove naloge u vezi Hrvata i ostalih koje su Britanci ubrajali u Jugoslavene. Ove snage će biti s mjesta razoružane, ali neće im se dati do znanja njihovo odredište. Pripreme će biti usklađene po ovom glavnom stožeru, a u zajednici s jugoslavenskim snagama. Do 24. svibnja 1945. bilo je vraćeno najmanje 15.000 hrvatskih vojnika služeći se ovim trikom. Prema bivšem britanskom obavještajnom časniku Nigelu Nicholsonu, Britancima je bilo poznato da su oni bili ubijani nakon izručenja. 3 dana kasnije, 19. svibnja, počeli smo slati iz Rosenbacha jedne male željezničke postaje imenom Maria Elend
prve skupine Hrvata i zatim smo tijekom sljedećih 5 dana formirali čitave vlakove za slanje Hrvata u Jugoslaviju. Jedini način da ih se navede na povratak bila je upotreba sile ili laži, a već je postojala prilična količina dokaza o ubijanju onih koji su bili izručeni. Sve je to bilo držano u tajnosti, tako da ste suočeni s nečim što se može ocijeniti jedino kao krajnje nevjerojatna i bezumna odluka Petog korpusa da bi se zadovoljilo Tita u tom pogledu. Primili smo specifične naloge iz naše divizije da im se ne kaže kuda idu. Naravno, oni su se bojali da ne bi bili poslani natrag u Jugoslaviju. Slutili su to. Rečeno nam je malo kasnije, nekoliko dana kasnije, da im trebamo reći da oni definitivno odlaze u Italiju. Dokazi, kao što su ovi izvještaj na engleskom jeziku od očevidaca koji su se spasili smrti ili pobjegli iz vlakova, bili su podneseni časnicima 8. britanske armije, koji su ih onda proslijedili Ministarstvu vanjskih poslova u London. Ti iskazi očevidaca, otkriveni među dokumentima tog ministarstva, potvrđuju da je britanska vlada točno znala što se događalo s Hrvatima nakon izručenja. Jasno, ako se ljudima kaže istinu kuda idu i oni odbiju ići jer znaju da će biti pobijeni, jedini način da ih se utrpa u vlakove je lagati im o odredištu. Što više, ovaj tajno snimljeni izvještaj obavještajnog časnika, koji je do sada bio nepoznat javnosti, opisuje gnusanje koji su osjećali britanski vojnici kojima je bilo naređeno da izruče Hrvate u smrt. Hrvatima nije ništa saopćeno o njihovoj sudbini. Sve do časa izručenja ostavlja ih se uvjerenju da njihovo odredište nije Jugoslavija, već Italija. Cijela stvar je krajnje odvratna. Bili su to teretni vagoni za blago i u svakom je bilo 60 osoba. Nešto slično kao prijevoz u koncentracione logore u Njemačkoj. Vagoni su bili zaključani. Titovi partizani, koji su čekali skriveni u zgradi željezničke postaje da preuzmu od britanskih vojnika čuvanje tih ljudi, nisu izišli sve dok izručeni nisu bili utovareni u vagone. Neki od vagona su bili vrlo stari ili loše napravljeni. I između dasaka je bilo pukotina. Pa vireći kroz te pukotine, ljudi su mogli vidjeti što se događa i prepoznali su partizanske crvene zvijezde. I onda su unutra počeli bučno lupati po zidovima vagona. Naravno, nisu mogli izići jer su vagoni bili zaključani. U svim slučajevima, u tim se časovima dogodilo po nekoliko samoubojstava. Bilo im je jasno što to znači. Zatim su se Titovi stražari popeli na vagone i vlak je pošao. Do granice je bilo samo par milja. Na tom mjestu željeznica je prelazila granicu kroz dugački tunel. Sjeverni kraj tunela bio je u Austriji, južni u Jugoslaviji. Kako smo saznali kasnije, odnosno ubrzo nakon toga, kad je vlak prošao kroz tunel, zaustavio se je u malom gradiću i tada su počela ubijanja.